Knjigu Viktoriju autorice Daisy Goodwin, koju je sa engleskog prevela Nada Mirković, voljela bih preporučiti prijateljima. To je priča o životu engleske kraljice koja je odrasla odvojena od svijeta samo s majkom i bila je poprilično zbunjena kad je došla na prijestolje, ali je pomoću svojih prijatelja naučila kako vladati i postala jedna od najvećih engleskih kraljica. To je zapravo priča o prijateljstvu, jer ona bez svojih prijatelja ne bi uspjela i ne bi bila velika kraljica kakva je zapravo bila. Jako volim čitati zato što jer uz čitanje ja zaboravim na sve i na školu i na sve što se događa sada. Ja se osjećam kao da putujem sa likovima, kao da nisam kod kuće i da ne čitam u svojoj sobi, nego kao da sam zajedno sa tim likovima, da ih pratim u njihovim avanturama i da zajedno s njima prolazim sve što su i oni prošli.